Vi, svaki ponosob, ipak morate uspostaviti odnos s ocem. I ovo je krajnje vrijeme ako to niste do sad napravili. Dakle, postoji samo jedan način kako mi možemo neozlijeđeni proći kroz nevolju vremena. A to je u zajedništvu s njime kroz vjeru u njegovu bezgraničnu ljubav. Kao nigdje kod ove teme razumije se što znači vjera oživljena kroz ljubav. Jer radi se o vjeri u njegovu bezgraničnu ljubav, koju imamo kad je ta ljubav u nama živa. A živa je u nama kad je živimo, jer ona uspostavlja spoj. 1 Ivanova 4.16 kojeg je inače nemoguće uspostaviti valjano bez ljubavi, jer Bog je ljubav. Ta ljubav u nama oživljava vjeru. I onda mi znamo da se ništa ne može dogoditi djetetu koji svo svoje povjerenje polaže u njegovog oca, koji ujedno gospodar neba i zemlje, svakog tijela kojemu je sve podložno, gdje vrabac ne padne, a da on ne zna, a mi smo vrijedniji od mnogo vrabaca. I to po Mateju 10, stihovi 29 i 30. E sada se vratimo na početak i dalje uvodna riječ. Nitko namjesto vas ne može uspostaviti taj odnos s ocem. Nitko. Nitko. A ako ga ti ne uspostaviš, tvoja vjera neće biti živa, nego razumska. A ona te ne može sprovesti neozlijeđenog kroz nevolju vremena. Jer onda se nećeš uzdati u njega, nego u sebe. Čitaju đavla. Nećeš birat božansko, nego ljudsko rješenje. Čitaj đavolje. I to će biti tvoj pad. Jer ćeš ga zanijekat tamo gdje ga trebaš priznat. I u trenutku kad ga zanijećeš, ti prekidaš dovod božanske snage i milosti time života. Postaješ zamračen. Vidiš da je dobro ono što je zlo. Vidiš da je zlo ono što je dobro. Postaješ opsjednut, zaslijepljen i ideš širokom stazom onih koji idu u propast. Po drugim Korinčanima 4, stihovi 3 i 4. Jeste sa mnom? Ljudi zamračenog uma ne vide kad njeću Krista, zato što su zamračenog uma. Oni ne vide da su nevjernici svaki puta kad u situacijama koje su dozvoljene za iskušavanje naše vjere, oni biraju prirodna rješenja oslanjajući se na ljudsku mišicu. Iako mnogi od njih znaju Jeremija 17.5 da je proklet čovjek koji se uzdaje u čovjeka, čija je snaga i uzdanje ljudska mišica.